sam Ana Červar Manojlović, knjižničarka dječjeg odjela Gradske knjižnice Vukovar. Trenutno se nalazimo u samom središtu grada Vukovara i nalazimo se ispred Gradske knjižnice Vukovar. Dobar dan, izvolite. Utak za mladež. Imamo i razne časopise, naravno. The ex with OG at a Yankee game. Shit, I made the Yankee hat more famous than a Yankee king. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of niggas walking with my click though. Ovo je kutak za najmlađe, kutak slikovnica. Slikovnice nisu raspoređene nekim redom. Baš da bi djeca mogli sami odabrati sebi slikovnicu prema nekoj voljenoj ilustraciji ili možda prema nekom voljenom liku. Ovo je kutak za referentnu građu. Posuđujemo razne opće enciklopedije, razne atlase, riječnike, sručne knjige do stripova. Ovo, dobar dan, stigli ste. Dobro nam došli u našu igraonicu, radionicu. Ja sam Silvija Paljušaj, pomoćni knjižničar, igrotekarka. Vodim inače kreativne radionice utorkom i četvrtkom. Vodim isto tako kreativne radionice u ograncima Gradske knjižnice Vukovar, kao što je ogranak Borovo naselje. I isto tako vodim kreativne radionice u ogranku u Lovasu, gdje sam svake prve subote u mjesecu. Ostalim danima, kao što je ponedjeljkom, srijedom i petkom, smo rezervirani za organizirane posjete iz vrtića i osnovnih škola. Mogu nam doći zainteresirana djeca kao i roditelji ovdje se igrati, družiti, zabavljati. A gore? Gore je odjel za odrasle i studijski odjel. Odjel nabave i obrade. Ali danas nas to ne zanima. Pozdrav! Bok! The last time, it's the last chance to feel. Running back through the fire when there's nothing left to say. It's not chasing the very. Dobar dan, dobrodošli. Ja se zovem Željko Matuzović. Informator sam ovdje u knjižnici u Borovu naselju. Diplomirani sam knjižničar, inače djelatnik Gradske knjižnice u Vukovaru. Vi se trenutno nalazite u prostoru, novom prostoru, dakle u koji smo se preselili 2007. godine, na početku same godine, ovdje u tržnome centru. Evo kako vidite, knjižnični prostor je podijeljen na odjel za odrasle korisnike. I na dječji odjel koji je ovdje meni sa lijeve strane. Dakle, kad spominjem dječji odjel, mi posebnu brigu posvećujemo djeci i mladima za koje se povremeno organiziraju različite primjerene aktivnosti koje potiču čitanje, kreativnost, učenje, dakle i sve ono evo što je mladima i što je djeci potrebno. Djecu i mladež.
pratiti kako se mi zabavljamo u knjižnici za vrijeme naš slobodno vrijeme. Imamo dva puta tjedne igraonice, 16 do 18 sati. Radimo razne kreativne radionice, igramo društvene igre. Nalazimo se u ogranku gradske knjižnice Vukovar u Lovasu. Ja sam knjižničarka Klementina Radučaj. Imamo znači građu za odrasle korisnike. I know where I want this to go. Driving fast but let's go slow. What I don't wanna do. Ovdje nam se nalazi znači prostor za čitače odrasle. Uglavnom radimo usluge fotokopiranja i usluge printanja. Ovdje nam je znači enciklopedijski dio. I sad vas vodim u jedan drugi prostor. Znači, naš studio sastoji od dvije prostorije. Ovo ja kažem da je kutak za djecu. Kompletni dječji fond je u ovom dijelu. Pa nam se to nalazi ovdje. Koriste internet. Uz, naravno, korištenje računala, pisanje preferata, seminara.